Bok ljudovi. Bok Ja sam Luka. Ja sam Bova. I mi smo LB Podcast. Evo nas u novoj epizodi našega podcasta. Za početak ću vam odmah reći da bi vas zamolio da nam stisnete subscribe. Da li nas slušate na Apple Podcastu, na Spotifyu ili na YouTube kanalu. E, to nam jako puno znači. S time nam otvarate mogućnosti da budemo bolji, da slika bude bolja, da zvuk bude bolji. I to da ja, ja kupim više haljina. Jesi, da jako dobro profitiramo od ove. eto. <laughs> e, ništa, ajmo preći odmah na goste, ajmo ne dužiti. Ajde ti. E, ovako, ja ovog tu mulca preko puta sebe jako dugo godina već znam. E, imam, imali smo odnose na par razina. Jel? Ovaj <laughs> <laughs> nekad bili i u poslovnom odnosu. A e, da ne duljim, e, a duljit ću sad, evo, kad sam rekao da ne duljim, onda ću duljit znamo se iz... To je, nas troje imamo jednu poveznicu, a to je mjesto na rezine. Yes. Yes, od gdje vi ljetujete, a gdje sam ja živio. A, susjeda i susjed. <laughs> susjeda i susjed. Ništa, samo ću ga onda najaviti, moj dragi... Uh, Bivši radnik, <laughs> uh, drag prijatelj i zvijezda uh, serije Krvnije voda <laughs> Toma Medveše! <laughs> <Yeah>! <laughs> Evo ti malo duži pljesak. To nisam ne, još dobio. Da ne, zajebavam sad... se nije Krvnije voda nego je morala biti sve banci. Sad si sad jadni ljudi koji su u Krvnije voda mislit koji su ono hardcore fanovi krvnije voda. Nije ovaj bio to. Pa. <laughs> Gledao sam sve, nije. Ne, ne. A pa bok Toma, Ej. kaka si? Odličan. Odličan? A, A. Kaj to znači kod tebe odlično? Pa da sam dobro. <laughs> odlično dobro. Odlično dobro. Da, ali nekako ne sam u trenutnoj fazi di, di gledam samo pozitiva. Šta te dovelo do tog? Pa previše negative <laughs> <laughs> Dobro ajde čekaj To mi je ful zanimljiva tema A već mi je pa joj, Danas mi cijeli dan padaju na pamet teme I ulaze i izlaze Pa ću se sjetit tada. Ajde nam ti malo sebe predstavi Za one koji ne znaju pa, znači, kaj... I jako me zanima kak ćeš se ovo ovaj izgovorit Pazi kak pričaš Obuhvati sve što treba I nemoj slučajno uh, uh, Bez superlativa o Sebi ja ne znam e, kaj malo super lative, ali... <laughs> Sad malo mu daj pritiska. E, znači, zovem se Toma kao što ste već i rekli. E, bio sam mulac, da, veliki, kako si je najavio. I dosta sam sve to radio na taj način mulca. I onda sam se prvi put i zaposlio kod kolege. I da pač to mi je bio neki ono... Opa, osvrtu svijet je bi ga funkcionira, ja nisam, nisam, s tim bio upoznat do tad. I na neki način sam zapravo skužio da jebi ga trebam nešto radit za život, za općenito, do tad nisam uopće o tome razmišljao. I shvatio sam da moram naći neku profesiju koju bi se bavio. A bio sam u Končaru elektrotehnička škola, muška, ono, Bad Blue Boys i Dinamo i tako dalje, Zagreb. E, I nisam baš nešto predaleko od njih ja išao sa svojim nekim pogledom svijeta, ali mi se otvorio nakon što sam se maknuo. Jer sam uzao godinu slobodno, nakon srednje škole, i nekako sam morao razmišljati o tome. I shvatio sam da bi volio glumu probati. I onda sam upisao akademiju, iz prve, hvala ti Bože. Yes. <laughs> Hvala. Hvala. Ekipi I onda sam se našao. Onda sam se našao i evo petu godinu već to odvaljujem. Dobio sam stipendiju u ZKM-u. Zagrebačko kazalište mladih za, onih koje, za one koje ne znaju. Uh, tak, dobio sam neku malu ulogu u crno bijelom svijetu. Gopca. Napače, jedna od draži mm. koju sam dobio u životu. A vjerujem da će doći još neke dobre. <laughs> e, I to je to. To je to. Šta si odglumio sve do sad? Kako to kaže? E, koji ti je opus dosadašnji? sadašnji? kao je da ispite brojim, fakat bi ih bilo dosta, tako da bi ja rađe na možda samo ove profesionalne. Mhm. Uh -huh. Mogu bi spomenuti recimo najdražu s Akademije, a to mi je bio definitivno Križovec. Ivan mm. Plemeniti Križevec se zove i odmah me uzeo jer je gospodin Fin koji se uvaljuje ono ženi od znaju muža, znači bračni par i on cijelo vrijeme se ženi uvaljuje onak, ali fino, onak ispod stola, ajmo reći. To su neke sad poruke, no? <laughs> ne, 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 ne. ne, ne. <laughs> I, I to mi je bilo gusto igrat I pogotovo je bilo ono Meni kostim čini na neki način Jako mi daje za ulogu I onda su mi dali taj sakof To jest frak, košulju, tregere, mašnica e, Dabakera e. ono, Zipo upaljač Baš sam gušto A od uh, profesionalnih Igr sam znači stalkera po Napravio je dramatizaciju Po filmu od Trakovskog uh, Stalker uh, Mislim zadovoljan sam s tim Iako to mi je bila druga profesionalna premijera I dosta sam ono tražio Kako Bio sam naslovna uloga koja je nosila U ITD-u Predstave skinuta s repertuara Trenutno igrali smo ja, mislim čak 10 izvedbi Nepuno <laughs> I imao sam dve kolege Domago Janković I Robert Španić I bila je dosta ono Fizička i malo možda bi ja rekao nakaradna za moj ukus. U stilu... Nisam mislio da prikazujemo dobro to što smo mi mogli prikazati. A opet to nije moj posao nego posao redatelja. Tako da samo sam zapravo pratio e, njega. a I onda sam shvatio da u mojem poslu zapravo neće biti baš puno prostora za mene. Nego ću uvijek pratiti nekog ko mi šta govori. E, sad ne znam zato sam došao na drugu, ali prije toga je bio Sokrat, Sokratova smrt, gdje sam glumio sve učenike od Sokrata, a Branka Cvitković je igrala Sokrata, žena je, to je bila super, super fora kao. I to smo igrali isto deset puta, isti redatelj je bio Nenad Glavan i tu sam se našao na neki način ono i shvatio da je to fakt, ću se baviti s tim. Kazalište pogotovo, a sad film još nemam previše iskustva da znam. I onda je došao ZKM i ponudio mi stipendiju i tu sam dobio tu prvu cement predstava se zove ljubav, ljubav, u vrijeme fašizma i nakon rata nema hrane ono bijadi bijeda i to mi je bilo super zato kad sam prvi put došao do nekog redatelja koji ima super viziju o tome kaj hoće napraviti i super poslaže to na neki način abstraktni ono recimo u prvom dijelu predstave je stavio tako da ti radi staviti lojtre i stavi čovjeka na lojtre, a dole stavi malu tvornicu kao ma maketu tvornice. I onda se njih dvojica popnu na lojtre, lojtre i gledaju dole tu maketu i pokušavati stvoriti neki dojam da su oni na brdu, na planini i gledaju ono tvornicu koja je u daljini. Mm -hmm. I meni su takve stvari ukazali što na ono top. Kad nešto napraviš na neki svoj način mm -hmm. i zapravo prikažeš to sa nekom tom slikom, a, a opet da gledaš ovak je jedno, jedno dimenzionalno bjelojtre i tvornica, kaj, ne, ono, ne, da. I to je, on me baš malo naučio kak, s, s kojih sve strana možeš gledati taj posao. I onda nakon toga sam upao u novu predstavu Mladež bez Boga, gdje je ono, nacizam malo, mladi lude, ubijaju ljude i nisu baš normalni, bi se reklo. <laughs> znači, hoćeš reći da ti je za sad iskustvo koje imaš i što si radio da ti je kazalište u stvari puno bliži format? Da, zato što film još nisam toliko ni iskusio. dobio sam najveću priliku koju sam imao u filmu je bilo da su me zvali da budem dubler Ryanu Reynoldsu. Mm. To je stand in. Jer njega nije bilo na snimanju, zamisliti kralja. I, a samo LL Jackson i Selma Hayek dođu, ono, ali njega nema. Jevi ga, on ima posla. Pikaču ga je snima tak nešto su mi rekli. Ovog detektiva. A, no. radio. Da, da, da. I sad ti on ode, a ja dođem na set i ono, to mi je prvi put nešto, big deal, ono, hotel sam dobio, ono. Gdje <laughs> to bilo? U Trstu. Mm -hmm. I sad ja dolazim, i dolazim na set, i sjedem se na stolicu ovako tu, i ima još dve stolice pored mene. I dolaze Samuel Jackson i samo Selma Hayek. <laughs> ja ovo sjedim, vidim da dolazi pored mene, ono, ne znam ili ih smijem uopće pozdraviti ili ne, ono kao da li je to sad neprofesionalno, ali opet si razmišljim pa ljudski je naš posao, ono baš zato morao bi pružiti ruku i to. Ali rekao kao nebo, majde, <laughs> nisam se usudio na kraju. I onda nam stave, to mi isto bio doživlje, stavili su nam ono vreću na glavu i kao bili smo oteti koji še zavezani za stolac. I ne znam, e, tu tremu koju sam tamo osjetio nisam nikad prije <laughs> osjetio. Da, čudno je. A čekaj, te... kaj je bilo to onda tamo? To su snimali Hitman's Bodyguard drugi dio. I mene ne možeš vidjeti u filmu jer sam ja stand dino čovjeka, ja sam njemu glumio partnera zapravo. Ono, samo okay. L. Jackson se ovak nagnuo i rekao mi repliku u facu. A ja, to je isto trenutak za sebe, on mi kaže, a ja, jo... Oh. ono, evo ono, te, malo sam svršio. Jer mi je baš bio big deal on. on mogu njega misliti. obožavam. Mogu misliti. Pogotovo Mada, da, da, da. I to je rekao. I u, repliciji ono gotovo, gotovo, Uprosti, mogu izvojiti diktafon da mi još jednom pukneš. Da, o, o, za, za voice mail, da, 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 da. da za voice Treba sam, vidiš. A nice čekaj, kako si došao do toga? Zvala me jedna producentica tu dosta jakog imena s naših prostora i rekla je kao da traže stand-ina za Ryana Reynoldsa, da njegov pravi stand-in ima posla s njim. Jer on, oni takvi big deal facet i inače imaju osobu Čovjek koja... Da, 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 koja je ono, fiksiran je da je stalno posao mu je da bude njegov stand-in. I to je posao. Zanimljivo. Da. A, ali uglavnom i on nije mogao. I onda su mene, onda su zapravo otvorili kao, ajmo reći, neku casting, ali zapravo si samo morao slat mjere. E, prsa, ruke, obujam vrata, noge da bude ne, Jasno. Ne, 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 ne. i ja sam kao bio najbliži to je bilo ono kao ma da pa kad nije Ryan Reynolds pa ono, krca mislim hvala kao okej, okay, jesam, ali ono nije, nije baš tak, jebate pa super je da, da, to mi je bila životna sreća, ja mislim kako dobro, a koliko imaš godina? 24, evo prije mjesec dana, mjeseci 15 ne. E, a imaš sad već, ok, imaš neko iskustvo? Ono, tek si u, u početku, a već viđaš... Uh, ne, ne, sad to kaj pričaš, ali ono, već uz, i tih par predstava i to sve što nabrajaš, ono, Starije već Starije vidiš... Kolege. Vidiš ono, različite pristupe, različito sve. kak će ti biti za deset godina tek? Nem pojma, Nemam pojma. <laughs> je da čekam vidjeti. kaj ti je najljepše bilo do sad? Mislim, znam da si rekao da ti je na, na akademiji bilo najljepše ova predstava si spomenuo, sad sam naravno zaboravila. Da. U agoniji se zove. U agoniji. Dijelo krleže, da. Ok. A, ali šta ti je od svega bilo najdraže? Pa zapravo taj, taj posao u zkm -u. Jer sam shvatio da opet nisi ti sam kao glumac. Ok, mislim, bitan si naravno, ali bitan je to koji će to se spojiti. I napraviti od toga neku priču šta mi želimo prikazati publici. Mislim možemo i mi glumci razmišljati o tome, ali općenito dolazi da pače moramo, ali općenito dolazi taj redatelj koji i da ti izneseš neku drugu priču i neku drugi uviđaj te priče imaš ili drugu poruku želiš poslati. On ima svoju, mislim ne ne bismo se razgovarali ono. Kaj on isčita to će tak bit, vjerovatno. Da ja, našo sam, ali htio malo referirat, na, na na ti dolaziš iz obitelji e renomiranih glumaca, priznati glumaca pogotovo otac je još tu i redatelj u sve to e, stric. stric, ispričavam se e, daj mi recimo te, kak je gledat to sa strane filmove njihove predstave da li je već tada tebe to na neki način privlačilo pa ja opet lago bi ja mislim kad bi rekao da me nije privlačilo ali ja mislim da to na nekoj nesesnoj razini bilo jer sam ja živio dosta drugačiji život od njih, da pače, ono, bilo je jedan period gdje sam imao pet godina, pa mama igra predstavu, pa moram ići na predstavu jer nema me ko čuvat. Mislim, bilo i dadilja i svega u priči, ali kao dok nije bilo, sam išao i na predstave. A onda je bio period gdje sam došao i gdje sam potpuno to, ono, nekak sam probao na dru, drugi način života živjeti. Ali svejedno jedno se to odvijalo pored mene, svejedno jedno sam ja to na neki način pratio s desnim okom. I da, bilo je uvijek tu, ali ne znam jesam već tad zapravo ja znao da ću doći u to profesiju. Da a spomenuo viš? si, sorry, spomenuo si kao da si uzeo pauzu nakon srednje škole. Da, da. I ono, zvuči Presudna da... je bila, presudna. Da, da, zvuči da ti je tad palo na pamet da bi mogo ići na glumu i ne, ono, palo mu je pit... na pamet da upadne odmah na akademiju. <laughs> ne, ne, zato, zato je pitam. A, znam, zato znam. sam ti htio pitati, ono, kak je bilo gledat e, mamu koju ti gledaš svaki dan doma, a mamu u filmu gledat, a. Taj, taj... Ja nisam toliko gledao to opće na taj način Meni je to meni uvijek bila ona kao mama Ja nisam gledao da ona glumi Nego da. je ona bila mama kao. N nisam to dijelio na te načine Dok nisam shvatio da zapravo fakat glumi žena I onda sam pogledao sve ponovo I jel, onda sam vidio zašto I šta se razlikuje od normalne moje mame I tako dalje Ali ne mogu reći da su mi oni Da su mi oni nekako pozvali u taj posao Sigurno mi je bilo bliže, zato što su bili glumci, ali ja sam imao, ja se bavio sportom cijeli svoj život i to sam se, mijenio sam ih češće nek čarape, ono, baš sam ih promijenio, tipa deset. Mm -hmm. I mislio sam da ću biti sportaš cijeli svoj život. Jer sam volio, ono, volio sam se oznojit, volio sam se da mi tijelo bude puno krvlju i onaj osjećaj nakon treninga, kao. da i onda eto bila je ta godina di sam fakat uh, gledao tu glumu jer sam išao na dramsku šest godina di mi je bila i sestra i di mi je bila super uh, voditeljica dramske kiki jakšić balaž i koja me dosta isto gurala i govorila kakijam, kak bi ja mogao to kak bi ja mogao i to a ja sam dosta imao nepovjerenja u sebe u stilu nisam vjerovao baš i taj kvartovski način života, svi smo bili ono malo kao glavu dole, sakri se, nebitan si i što sakriven, to bolji. I onda sam shvatio da nemam tak živio. <laughs> Čekaj, znači išao si na dramsku, uh, ali nisi umjeti, bilo je to ko hobi, jel? Uh -huh. cool. To je čak da pače, dosta sam ja to i markirao. Ono u uh -huh. stilu, kao imam probu, kao, ma ne, ne, ne neću ja doći, ja danas igram nogomet. Nisam svaćao ozbiljno, ali onda kad je došao taj fakt sam shvatio da ili ću ozbiljno ili neću nikako. I koliko ti je značilo to kod upisa, dramska? Puno, ja sam se pripremao baš ko, jer sam imao jako malo samopouzdanje, koje fakat sad vidno s godinama raste, ono što ne znam da li je dobra ili loša stvar, ali bi si rekao da je dobra. Ehm, i dosta sam nepouzdan bio. Ono, mene je bilo sram stat pred ljude, žicat da mene neko sluša i tak na kraju sam došao do toga da me mama i tata nisu ni čuli prije prijemnog. Ono, nisam imao, nekak mi to bilo neprirodno, kao kako će meni mama govoriti da li je ovo dobro ili loše. Ne mogu ja to... Aha, kao misliš mama kao žiri nekakav. Da, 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 da. Srame je bilo, ono, da. teško mi je bilo. I tu sam zapravo pozvao svoju zapravo maminu staru prijateljicu Uršu Raukar i to ono sedam mjeseci prije prijemnog i rekao gledaj ja sam tukac i ja bi molio da me ti spremaš <laughs> i ona je rekla da pročitam to i to to i to, to i to, gdje sam ja pročitao ono, neka štiva u nekom periodu i onda je rekla da dođem sa 10 pjesama i tri monologa ako mogu. A ja koliki sam bio bedast i tak dalje, nisam monologe našao, nisam uopće znao šta bi tražio, u kojem bi smjeru išao i došao sam samo s deset pjesama koje sam ono, prečitao sam neku zlatnu knjigu hrvatskog pjesništva, a meni to sve bilo ono kao dobro, ali niš mi nije uzelo na neki način. I onda mi je rekla jednu stranicu na internetu, e, najbolje hrvatske pjesme ili pjesnici, sad više nisam ni siguran, gdje ti biraš po imenu pjesnika i on ti otvori ono deset njegovih pjesama. I ja sam na Word samo slago. Ova mi se sviđa, ova mi se sviđa, ova mi se sviđa, ova mi se sviđa. Složio ih deset, došo kod nje i ona mi je rekla, ajde pročitaj sad svaku, ok, ovo ne, jel ti se ova sviđa? Pa ono, malo mi, ali ne osjećam, ništa. I onda smo došli do te Dragovi, Dragojevićeve slobode, koja mi je ono, na kraju kad sam ju je potpuno, jer u tim pjesmama na prvu nikad ti to neće doći odmah. Moraš ju iščitati deset puta. I onda ti te skužiš pravo, ono, motiv koji ti želi reći, kao, a što je, tu, je pjesnik htio reći. Da, a tu je bila sloboda, ono, kaj mi je faka trebalo u tom trenutku. Nice. Wow. Nice, nice. Baš, baš je... te pomakni taj čaj? Znači, cijelo vrijeme gledam kako ćeš ga trknut. <laughs> <laughs> Aj, si htio reći? A, uh, ja sam te htjela pitati ono da. što će sigurno ljude zanimati. Slušam. Skroz, samo. <laughs> u tvojem pitanju. Um, da. li ti je iko ikada uh, kako to kaže, rekao, dobacio da tvoj upad na akademiju iz prve ima veze sa tvojim starcima? Odnosno s cijelom obitelji? Ne, ja sam, ja sam većinski, ja mislim to potencirao. U, u sebi, u glavi. Dobro. Jer je nekak, nek način nek, normalno, ono, i dosta me profesora i gledalo, što je možda glupo reći, ali ja sam dobio taj neki osjećaj da me gledaju kao, ono, dobro, ti si tu došao, a... Starci, a mali glumici, kao... da, ono, jasno mi je zašto si tu, ali nije to bilo nikad izrečeno. Ono, nije da je mogu, aha, ti si to rekao. Mm -hmm. Ti si rekao da sam ja upoprek staraca. Ali dosta to znaju bacat fore mladi. To, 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 je ono, kad kažeš da si na akademiji i onda još pitaš, čekaj, ko si ti? Onda ja kažem medvešek i onda ona kaže i ja, tebi su strici i tata, glumci, joj, pa da, ti si, ne znamo kako si upo. A ja mali živac i mene ono na prvu kao, ja znam da se on zajbava, ali srce mi ono krene tući, nije kao da da da, ono da smijem se i govorim da da da, ali ajde nemoj, <laughs> ajde nemoj, onda svi gle sorry sorry da ja zajbavam se, kao to tak ide inače. A mislim realno te trebaju malo, prca, da... trebaju da, Od, znaš zašto te trebaju, sorry. Zašto si malo prije rekao da ti možda e, Samopouzdanje je sad kao sve veće i veće Kao i rekao si sam Da možda da malo nije dobro da, malo... <laughs> da te spuste na zemlju Hvala, ja sam ti baš ćao reći kako si super priliku ovaj Dobio sa tim da, uvijek... znači da si dijete Čije jesi Koje nema samopouzdanja I da na to i upadne iz prve taman Da se puno pitaš, jel tak? Da, da, nisam to gledao nažalost na taj način Ali sada hoću <laughs> A daj ti nama ispriče kak je to upas na akademiju i ne mislim ja da i išta misli, nego koliko je to stresno, kako to izgleda. Grla. Grla. O, malo si nam sad načeo, ali daj ono... Ja, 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 isto sam zapravo dosta živčan po prirodi i onda kad nešto nije dobro, ja to odmah ću, hoću riješiti. A to nije ovaj posao. Znači, ne možeš odmah, nego moraš doma vidjeti šta želiš tim, pa onda doći ponovo, pa ponovo, pa opet neći ići, pa opet dođeš doma, opet vidiš šta želiš tim, opet se vratiš. Uglavnom samo proba, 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 proba. I ja to nisam svačio, ja sam sve htio iz prve. Koji uvijek, ja u životu samo da mi odmah dođe. Ne želim se previše truditi. Onda sam shvatio da jebi ga, ne ide drugačije da moram radit na tome i da moram išpišat krv da bi došo do nečeg poštenog. Pa ne zvučiš mi koja ja pišeš krv baš nekak. Da, pa trudim se to ne pokazivat. <laughs> još nek, da, a da, ali ja mislim da, e, znači, od kad, si, od kad ja znam, od kad si klinac, da. Općenito. I kad si rekao, nekak je prirodno, očito je svima i nama koji te znamo, i tvoju familiju i sve, jer smo, on, ja spomenuo smo susidi, nekak je bilo očekiva da neko dva stroje, znači titi roza, znači da će neko, i ti, znači da će neko sigurno tići u glumu. A. Ali kad sam, kad malo sad gledam sa odmakom, bilo je meni, je Evidentno evidentno je bilo da ćeš ti otići. Ja? Da, 100%. Vidiš, ja sam uvijek, i to, to mi isto 100%. jedan od minusa. Uvijek sam se prepisivao, uvijek sam mislio da svi tita gledaju ko umjetnika. Ja, ja, vas, o, o, ja vas, u biti sve troje gledam. Zašto <laughs> tak? tak je. Ja sam se uvijek, razmišljao sam o tome, nisam mogu, ne mogu reći da nisam, ali ja sam uvijek tita predviđao da će biti uh, veliki artist, ono. Jer ne, je tako... On će sigurno isto biti artist. On je ja od početka, ono. A ja sam bio nejak, ne ne, <laughs> ne znam. Ne znam, ja sam imao taj feeling da ćeš ti biti ziher i zato sam govorio ono, cijelo vrijeme Goran Vi, evo, ga, Goran Višnjić, e, naš novi Goran Višnjić, 100%. Mislim da Goran Višnjić je to je za, Banca, za Banci, sinonim jas. za sve, kao, ili kao najpoznatiji, ali e, ne znam, imao sam od uvijek taj, feeling. Ali ono što sam se htio nadovezati, samo na ono malo prišli, što ti rekao za starci to. Da li ti danas imaš osjećaj i da li, ako si ga imao, da li si ga se riješio, da imaš tu nekakvu sjenu iza sebe, roditelja i njihovog uspjeha i njihove tog renomea na tvoju trenut, trenutno, tvoj trenutni razvoj kao umjetnika? Znaš što mi se desilo? Čisti primjer mi se odmah javio kako si ovo spomenuo. Znalo mi se na akademiji desiti to na prvi godini, neću imenovati profesora tek toliko da se ne osjeća prozvanim, a vjerojatno će se naći ako ovo bude čuo. Uglavnom, di sam ja, ja sam zagrebčanin, ono, rodio sam se tu, živim tu cijelo vrijeme i nisam naučio naglaske, ono, nisam. I hrvatski općenito nisam zavolio dok nisam došao na tu školu i vidio da je to jedno umjeće jebote poznavat naš jezik. I ja sam došao i krenuo govorit, bio je nekih eksametor u pitanju, gdje sam ja fulo jedno 15 naglasaka, ali ono, to je grdo, jer to je baš ritam koji ide ono i točno znaš da mora tak ići. Na, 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 I cijelo vrijeme tak ide. A ja sam ga cepo, ono, pola. <laughs> I sad on meni kaže, gled, Toma, ono, imao si tu osam krivih naglasaka, ono, pa nemoj, ne nemoj biti tata. I meni on rekao da ne vodim kod tata, ono, tata mi je glumac po meni bolji od njega tri puta i, i kao, on meni sad gleda naglaske da njemu govorim točno ja ću <laughs> čovjek ono ne ponaša se prema poslu ozbiljno nimalo. I to me tako vrijedilo da sam čovjeka odradio sljedeće dva mjesta do kraja godine žmirečki. Nisam, nisam htio od njega ništa uzet, jer dosta što nam ljudi pričaju na akademiji je od nekog pokupiš neke pozitivne stvari, od nekog ne. Znači vidiš šta tebi paše i kupiš. Ja od njega nisam ništa htio uzeti. <laughs> Možda je i bilo nešto kvalitetno, ali <laughs> Da, da imaš čest si, pojeg startu si, nekakvu negativnu capu. ne mreš mi to reći, ono, fakat mi ne mreš to reći. A, ok, ali da li je sad kad se ti već pomalo afirmiraš u ozbiljnog, završavaš sad to i nekakvu tu školu, to je školu, to svoje mm. obrazovanje kao glumca i ideš u tom smjeru da bi se time bavio, da li postoji već sad u familiji ovaj nekako kao, neću nazvati ga rivalstvo, nego Aha, kao, kao da se gledamo kao da sad ću ja bit veći i bolji od svoje mame i tate ili jednostavno se ti vidiš kao isključivo da se gradiš kao isključivo iz sebe kao, kao unik da, da li ti želiš biti Toma, Medvešek a bez da. Nataše i, i starog ne? da i to sam jako sretan s tim jer opće ne gledam kaj su oni postigli i kaj ću ja postići jer mislim da nema smisla i da pače i druga su vremena. Ono. Mama je druge godine već, na drugoj godini fakulteta već je upisala pauzu i snimala seriju. Da pa će, i nama se ponudilo, meni i kolegici Ugrini, da snimamo za RTL kaj je bila pogrešan čovjek tad je bio aktualan ili nešto tako. I gdje su oni ponudili neku lovu koju tebe ka studenta privuče. Jer ono, 100 eura dan i tebi super, još 3 mjeseca snimanja, ono, zaradićeš keš ali sam shvatio da je to dječačka glupost, ono, kao ne. I mam je dosta pričala o tome u stilu da je to potrošna roba, isto koji i sve ostalo. Znači, daš se za jednu reklamu, drugu ne buš radio. Jer ti je deset godina lice po svim plakatima. I onda treba pazit kaj oćeš, kaj nećeš. A znam da je nakon fakulteta puno su plaćeniji poslovi. Jer imaš papir s diplom. diplomom. I onda nekak čekam da se to završi, da vidimo šta će se otvoriti. Kužim, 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 Ma nema ima smisla to kako govoriš. To sam mi rekao bio jedan prilikom prije da ti je stara rekla da e, ono, ne uletavaš u to da nije to toliko financijski je pametno sigurno samo da li je kad tebe kao glumca u, sad u ovom nekakvom tek razvoju da nije pametno jer ono, obilježište. Ono, Jedino što obiljeza. sam od staraca pokupio e, u profesiji je to da sam skužio da se treba baviti kazalištem. Prvo izgradit se kao glumac, a ovo će doći oni ono ja. a i realno u našoj državi ne može živjeti od toga mislim može neko ali ne možeš ovako samostalno kao da da kažem znači kazalište je u stvari nekakav plaća neka mjesečna Tako je, i... ali ujedno i dobar, dobar ne. vježba jer svaki dan si i, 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 meni najveća ljepota kazališta mi je taj luk jer ti dođeš kao lik i odigraš cijeli jedan luk tog lika napraviš ono raspad, ne znam, razvod braka, bez veze, slamanje i opet sreća neka. Pričam bez veze. Da. A u seriji ti je zeznuto jer ti dođeš i odigraš taj kadar. Tu plaći. Tu si sad super. Mislim, pratiš ti neki kontinuitet, ali ne igraš ga, ne prolaziš kroz taj cijeli luk, nego ga ideš na isprekidano ono. Da pa će, znaju tražiti ovu zadnju scenu da igraš, pa onda igraš prvu. Mm -hmm. Ono, teško je to. Dobro, da ne pobjegnemo sad s ove teme, Lukine. Da, ja sam otišao. Uh... <laughs> Sa staraca, jel' na? Da, uh, pa ja is, mislim, pa ti sad vidi, um, to da li se uspoređuješ s njima ili ne, mislim da li nemaš takav odgoj, kak bi rekla. Nemam, nemam. Mislim da je to isto jako, jako znači definitivno, u priči. Definitivno. Stari, slobode teško radiš što hoćeš, možemo pričati o svemu što hoćeš i tak i dan danas, uh -huh. ali sam ja taj koji ne potencira baš priču. Uh -huh. u stilu o tim stvarima glumačkim jer nekak smatram da svaki glumac je poseban zato što ima ono svoje ono e, kao kao? To sam, to, zato sam ti tome bio postavio pitanje da, da, li, da li ti sad težiš tome da uh, ok super, sad si sam mi odgovorio znači ne želiš uh, ne da ne želiš nego nije potrebno sa tatom o tome pričat zato što imaš u sebi taj nešto što te goni da bi htio izgraditi sebe kao on, unikatnu stvar kao, kao da imaš nešto svo, da imaš svoj potpis je. Od, ti, od, mame i tate uvijek ćeš imat sigurno backup -i, ali su u tome 100 godina i uvijek ćeš ako neki doće vrijeme za priču prita. pa da doće vrijeme za priču ja nisam sigurno, još da, ne znam ni sam ono šta, šta ja to, na toj sceni želim pokazati ljudima baš Mislim, dobro da. baš dobro jer baš samo sad htjela sam ti reći kao kak je meni s godinama sad to nema veze sa, sa tvojom strukom nego općenito kao sa životom kako ti s godinama dođe uh, kao potreba, barem je meni došla, da vidiš te svoje sličnosti sa roditeljima. Znači imaš ono svakakve faze u, u, životu, jel? I onda ono valjda što si stari, meni se barem to događa, gdje onda vidiš sve više i gdje u biti, kak bi rekla, sigurno sa starijim kolegama u svojem iskustvu pričaš, ne? Za roditelje, vjerojatno, to je jedna druga priča, je oni jem. su uvijek mama i tata, ne? Ali onda dođe neki period u životu gdje ti je zanimljivo u čemu ste slični u čemu ste radi ne iz bilo ne iz uh, potrebe za kopiranjem ne, ne, nego ne potre ja što bi, ono što nego prije. gdje je jako lijepo vidjet Kak je u biti jedna familija povezana i kako biti uzmeš neke stvari od tate uzmeš neke stvari od mame ne samo genetski nego i ono što doslovce upiješ Kako kak kažeš od profesora na jedna, na, na faksu. jedna mi se desila jedna anegdota koja je povezana s tim na fakultetu isto tako, ono, probavam si tekst govorim monolog u sobi i ulazi mi profesor i ja gleda ono, u čudu ja profesore, šta je, ono, čim je problem on meni govori ja sam ti čuo tatu sad <laughs> I ono, je evo te, hvala, kao. I uopćenito u tim trenucima su uvijek stresim, kao, ne, ne, znam što da kažem, kao, je li to dobro? Kao, me želiš čutko tati ili me ne želiš? Ono, I onda kažem neki hvala, onaj, kao, ne znam. Pa mogu ti evo pomoć. Zamisli sad da mi imamo djete i da to djete je ful jako lokalno. I sad prođe deset godina i ti kad god ga vidiš, vidiš vas dvojicu kad ste bili i ono, jednostavno ćeš, ćeš stimat da, da. Znači, ono, to, mislim da to nije stvar dobro ili loše, nego mislim A, da dobra, ljude ali, velika ali, sličnost s ono. Ali sigurno kolege koji su to čuli i su čuli glas. Da, da, da. Kojiš, iza zatvornih dobro, vrata glas, uživo. Da, da, da. Na, ono te čuo po glasu i valja je kako je bio s tvojim ocem ono, u, u sličnim situacijama i ona kada je čuo na hodniku, ušao unutra se rodio. Ali zanimljivo, vjerovatno zato što ja nisam još bio u toj poziciji gdje ja gledam neku djecu, neko, nečije A, dijete i uspoređujem ga s ocem, zato ja smatram još uvijek to malo negativno, malo pozitivno, ovisi kako kad. Žem. A kad dođem u poziciju, vjerojatno ću da sve uzet kao srcu. Ono. I ovaj, hvala, baš mi je drago. A jel su ti roditelji, sad si rekao da s tome ne pričaš, da li je njima drago što se ti baviš ovime? Što se čime se oni bave? Sigurno je. Jel ako e, je, je, je stari doma kovač i vidi sina da je zainteresiran za to da na, na, nastavi biti kovač, sigurno je ocu drago. Ono, ne? E, nisam da... bio siguran. Ja nisam bio siguran to iz prve zapravo i mislio sam da sam iznenadio očekivanja od oboje jer sam stvarno kad kažem da nisam bio zainteresiran za ništa ja stvarno nisam bio zainteresiran za ništa mislim ono kao znao sam to je bilo i kad sam radio kod tebe i to mi je nekako došlo isto friendovskog odnosa inače ne bi vjerojatno radio ne bi našao ništa ali mi je bilo super jer mi je dalo neku e, neki osjećaj zapravo kako je to uopće ono, morao sam raditi, morao sam zaraditi, jer više nije mi davala mama, ono, lovu, mislim, davala mi, ali ne koliko je meni trebalo. A, i, i, kad sam to skužio i izvadio se iz tog nekog balona u kojem sam živio, sam, ono, krenuo razmišljati šta bi ja mogu raditi. I onda sam shvatio da, da meni to, da, da ta gluma se zapravo smatra ozbiljnim poslom u ovoj državi a ja sam i do tad smatrao mislim u državi, u svijetu a ja sam i do, sm do tad smatrao vrlo dječijom nekom igrom i hvala Bogu da mi je ta dječja igra i ostala ja se dan danas tako zezam i to mi je super u toj profesiji Brh. ali nisi odgovorio na pitanje ali dobro? da, e, da jel su ti starci potpora u tome što radiš da li, su, da li su sretni što si se bacio u tu glumu e, da, počeo sam da Vjerojatno da nisi nisu, ali sam iznenadio očekivanja Zato što a. sam e, Mislim da me nisu gledali na taj način i mislim, mislim da su me gledali Da sam to uzao dosta olako u ruke I onda kad sam došao tamo I kad sam prošao prvi, drugi ispit Onda su samo komentari nekako Rasli Znam da je tata priča iskreno On kad kaže da je loše, je loše A kad kaže da je dobro, je dobro I nikad me nije rekao da je loše <laughs> A mama ka ne priča iskreno Mamo <laughs> Znaš kaj, za mamu, sam, za mamu sam, ja uvijek smatra, joj, micica moja slatka. Znaš ti kak je ono, sin ti se stane na scenu, wow, kak je lijepo, ono, ne, nekak, nisam... Mislim... Mogu si zamisliti, daj malo šljokica za mamu. Evo, natušica. Natušica. <laughs> <laughs> Dobro, ok, znači, starci su potpora. Ne? Da, da. da, žele da to nastaviš i žele da se isprofiliraš u, u tom svijetu. O, to je jebeno. Pogotovo kada kažem, imaju tog iskustva u tome i godinama su na sceni i sigurno je garantiram da im je drago da se neko uzbi, uze ozbiljno toga. Sad je pogotovo i mlađi buraz, vredim da im je srce puno. <laughs> ali znaš ja se ne bi s tom složila inače. Nije baš svakom ono roditelju. Nije svako, ono ne, potkusti. to je istina. Nije, ne, svako, nije svakom ali... roditelju drago kad mu djete odabere posao koji on. Pogotovo netko koji ima iskustvo, naš različiti su ljudi. Neko će reći ono, ovo me ubilo u životu, samo nemoj tim putem. Ne. Pa ja sam da. dobio prvo dojam toga, pogotovo mama, ono, prvi put kad sam na to spomenuo je bilo ono, kao, pa ne, kako glumu, ono, koja je glumica, jer inače meni studenti na faksu govore, ono, nemoj se baviti s tim, pa daj, ko će, kak ćeš kruh zaraditi. Općenito, kad imaš neke normalne roditelje, ajmo reći, kad nisu u glumci, oni to ne svačaju nimalo. Čak da pače, ima ljudi ono, koji dođu na glumu, a a roditelji su ih tukli doma da ne idu. I onda se oceli i došo po svojem i evo ga sad danas dobar glumac. Inače se ona, kad ja nešto izjavim, kad iznesem ne svoj stav, ne, e, nikad se ne slaži sa Samo ono sam htjela reći da postoje roditelji koji baš su žele. Evo vidiš da me čovjek podržava. <laughs> al to je klasični moment ovog potkust, <laughs> A volim te. Ja te Ali, okay. da, siguran sam da uh, su ovo što si rekao da i ono što očito ne, ja ne izgovaram dobro, pa ti to ne čuješ pa se onda moraš ne složiti. Ok. Ali je to da sigurno uh, u početku su sigurno bili skeptični jer su misli kao oj, oj, gle, Sad je on ušao u to samo zato što smo mi da, tu, bla da, bla bla, da, da, 100%. Da, da. Ali kad su vidjeli da si se ti tome posvetio ful ozbiljno, i mi je onda bilo, aha, mali je to shvatio koji ja, i sad ga mogu, ne, ne da nisu stali za tebe u tom trenutku, nego su tek ta shvatili, ujebate, da, mali... Eh, e ne, Ja sam to prvi da to, put kad um. mi stari došao nakon predstavi i rekao, lijepo si razvio gestu i scenski govor. I onda sam shvatio da fakat nije, mislim, isto sam bio gmišljena i onda... Isto sam bio mišljenja, pa mi je on to potvrdio. A njegova potvrda mi je ono, faka značila od bilo kojeg profesora više. Vrhunski. Ja mislim da nas troje previše tu pričamo oko toga kaj oni misle i mislim da bi bio red da jedan kaj i drugi mi je. dođu ovdje. Će, pa ćemo mi će, čuti kaj, kaj oni si. misle. Ja se slažem. Molim pljesak za ovaj svoj... Uh... Bravo! Bravo. <laughs> uh, dosta o mami, tati. Brat. S Burazom sam imao jako delikatan odnos, <laughs> kao mali, jer ja sam imao svoju kvartovsku ekipu i to mi je jedino bilo bitno, ja nisam, ono, brata i sestru, čak mi je sestra bila bliže s godinama, pa je to nekak još i išlo, još se družila s mojim prijateljima i nekak smo bili u istim krugovima. Dok je Tid bio mlađi, ja sam ga uvijek smatrao, ono, kaj će se drži s mlađim bratom, znaš kako to ide u 16. 17. godini, što se sad promijenilo za, ono, 100%. posto. Cijela ploča se okrenula i pričamo o svemu i da pa će zajedno se izajbavamo i tako mi je predrago da se to dogodilo da mislim ja sam bio krivac da taj odnos ne funkcionira a shvatio sam napokon da to mogu promijeniti. To se često desi. A ja mislim da je to godine, ono ne mreš, mreš. mlaci, misliš da ti ovo uvijek tu meni je to ja mislim kao uvijek se tome vraćaš, ono. Da, da vidim šta imam još. Pa, da, pa da. razmišljaš to olako, svaćaš na neki način. Ma da, ali još i ovdje vi sad postajete ljudi, ne? Jer kad postajete ljudi, onda niste samo djeca od staraca? Da, i sad si razmišljam kako ću otići. I onda više ga neću vidjeti svaki dan doma i to. I onda će mi biti, daj ti dođi na kavu, ono da, kao nisam da. te vidio tjedan dana. <laughs> šta bi poručio Titu sada? Jednu poznatu. Ustraj. Ustraj. ustraj, ustraj. Samo ustraj Koliko je tebi drago da on ide, možemo reći, tvojim stopama? Joj, ne bi ono zvuči, zvuči kao da sam ja već nešto napravio. Daj mu ovaj Ne, ne, ili loša. Uh, uh, pa drago mi je, drago mi je jer ja sam njega uvijek vidio u tome i fakat meni uvijek bio on pojam kao te profesije, da će on od nas ići, to što sam već i rekao. Tako da mi je jako drago. Uvijek sam smatrao da će biti redatelj, ali za to uvijek postoji vremena. <laughs> I onda smo napravili Triple Threat. Uh, Roza producentica, ti redatelj i ja glumec. Uh, Medvešeg dinastija. <laughs> da, da. <laughs> Vlada hrvatskim uh, film i kazalištem. Uh, Daj Bože. <laughs> Tako će se zvati firma. Uh, Medvešeg dynasty. E, možemo mi biti statisti onda? <laughs> Neki. <laughs> Zašto ne? Pa da pače, bacila mi neka m, profesorica jednu foru Honey, and, kao kazalište od nas medveše kad su istrici, tata, ono, svi bi se mogli spojiti, mama, ono, baš nas ja. e, kao Honey and Little Laundry. Tak bi nam se zvala kazalište. Med i vešek. Med vešek. <laughs> oh my god. <laughs> super, super. Aha, da se, kažu, ima vas pa i tebi je i ovaj... Je. Kaj je bio na to isto? Fabian Pavao, da, da. on je sad super star Hrvatski. Super star. je. Pa je super. Yeah, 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 I bio, i bio tjere, je... Ono... Bio je Marci, I ono, Mrcina je velika. Da, da, I onim ženskim vlogama to je bilo urlanje za glavu. Meni je to bilo ali, super. Ali je bio vrha, ali, ali vidi se na tim, na tim natjecanjima se točno vidi ili natjecanjima, kako bi bilo ispravnije, naravno. Se vidi <laughs> uh, vidi se ko je glumac i koji ima taj stage. Um, ko, to jest, ima i tehniku. Ima on yeah. znanje u glavi i onda se zna i po zna se uvesti u lik, dok neki koji su ovak za jebancije radi doma tamo ili da su ono, pjevači, ili to oni nemaju taj... Ne, ne mogu se unesti u drugu ulogu da, neči, da on da. on će pjevački izvest sigurno, imitaciju ajmo reći tako, ali on će pjevački iznest ali pokriti tijela i, i uzimanje pozornice ništa dok mm. okay, je on bio ono sve i korac i čučanje i on vidiš da je ono kad se unese kad pje, kad pleše to yes, je osi... scenski sekrećen nevjerovatno top da. top baš je bilo iako je ono smiješno gledava kao ono veliko <laughs> moram ti reći ono prvih par epizoda mi je bilo kao wow kaj čovjek radi bravo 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 a na četvrtoj sam već Isuse pa ja ovo ne bi mogao. ono, <laughs> stilu kao, čekaj, kaj bi ja kao glumac trebao ove stvari moć, ono. Ne, znači, s oni velikim prsima, oni su i one neki topić imali. Da, tako, da, ne, da, da oh my urlanje, God. urlanje, urlanje, oh my God. Ali to je super ovo što se vi glumci tome možete, i meni to uopćenito u glumačkoj profesiji je full fora, je to što se vi imate tu neku, amareć moć ili tu nekakvu sposobnost. Da, je što, tako je, da što, što da se pred vas stavi nekakav scenarij ili nešto, ili neko dobiješ nekog lika kojeg moraš glumiti, je super što vi možete taj lik iskanalizirati kroz sebe van na način da... Utjelovit ga, da, baš, baš to je ta riječ, da, da ga izneseš vani da ti mi u to, po, da ti svi mi u to povjerujemo. Pa to bi bila gluma, ne? Da. Da. <laughs> da. da. To bi bila prava <laughs> Wow, babe. Bravo. Nije dobra, <laughs> a. kak' ide to s tim pjevanjem na Akademiji? Ka kad vi to, Ka koliko se to učili? Bavimo se kao glazbenim, doduš' to ti bilo recimo, imaš uh, ispit iz glazbenog kao da vidi da li imaš sluha uh, na početku na prijemnom. Ja sam došao, onda ti on kaže kao, koju ću te kolega pjesmu pjevat ja sam sad bio ono, š, š, Zeko i Potočić. <laughs> ali ozbiljno, jer ne znam pjevati i da pa će dođe od 130 kojih se upisuje u Akademiju, 100 ih ima Zeko i Potočić. I ja to volim ljudima govoriti, ono kao, super imat pjevanje, ali kao, okej, okay, ja ne znam. I da pa će, banj se glumom, ono, nisam pjevač, kao, okej, okay, možda mogu nešto glumit da pjevam što isto zna biti u predstavama jer ne znaš pjevat i možda baš zato i super za lika jer ne zna pjevat, a ono pjeva ko da je Sve. super. Ali nekak nisam nikad smatrao to ko neki veliki problem. Što i nije zapravo tak da ne bi ni trebao smatrat. Ali mi je uvijek bilo ono kao jedan ti, ti znaš pjevat ono. Kao smatru... da tu vas možda žele kao vidjeti da možda ko bi veliki, bilo, možda bi ovo musical ovo veliki nešto Veliki plus za našu profesiju a da si kao kompletan u da. Smislu, da ali onda sebe. opet dolaze tu i akrobacije ono. tu sam već, to možemo ajmo raditi ja sam baš mislila da morate naučiti uh, pjevat? Ne. ne to je samo test, isprobavanje zato što često koje... se tako, ono, po medijima to glumac, on obično i u tim svim šovima... To je do sluha obično, više imaju... nego, nego pjevanja, kužiš. Da ti da. čuješ tonove, note, da čuješ kad moraš napraviti svoj prvi korak na scenu, recimo na neku glazbu, mm -hmm. pa to mora biti, ono, fiksirano na no, jednu točku. To bi ja mogla, dobro, <laughs> Ali ne znaju ti ni svi na Akademiji baš pjevati? Neki užim, se užim. trude, neki ono misle da znaju, a neki fakat znaju i to je fakat lijepa, lijepa ono prednost u užim. našoj profesiji. Brutalno je znat pjevat. A čagicu? Čagicu mi da, isto. Isto moram trenkat. Znam malo ono salsu i valcer, ali nisam previše se bavio s tim. Volim ovo breakdance, to sam mogu izmislit malo, ali nekak vjerujem uvijek u te predstave i u sve procese. Hajdemo se mi bavit s tim zajedno, ono, mjesec dana ajmo mi plesat i radit na tome i napravit ćemo, nema problema. Da, da, misliš kao kad se radi predstava da... Mačevanje, ono, ne znam, da. ima, ima čuda stvari za napraviti baš kako ti to želiš. Da li želiš da bude, ne znam, ludo i opičeno i da se stvarno udaramo ili da samo na, naznačimo neko scensko mačevanje. Nemam pojma. Da, ne što sam te htio pitati? Ti si sad full mlad glumac, to jest... Uh na putu si da budeš, pogotovo uh, ja imam osjećaj da ćeš biti brutalan to je. 100% sam. Znači ja sam, ne znam zašto, ali ja imam takvu nekakvu od tebi od uvek da ćeš će biti baš brutalan, ali sam te htio pitati, sigurno si ti isto kroz svoj život vidio druge glumce i njihove transformacije, samo za sam bi se provacio malo možda popularniju temu na te filmove i to. Šta ti misliš o tome, o tim ogromnim fizičkim transformacijama koje ljudi rade za uloge? Bolesno meni ti to, to, me pali užasno. Da. Na, recimo Christian Bale. Meni A ti pa to da, grunčina. i, i ovaj Matthew McConaug isto. Ono. Meni kad bi trebao staviti nekog na neko prvo mjesto, to su mi Tom Hardy i Christian Bale. I Tom Hardy isto. Njih ti dvojicu, je, ono, čudo. obožavam. I gledao sam sve ovo mehenekisti, te fore i te izmjene njegove, pa ode u Batman, pa dođe na Shikan, ono... Da, da, mislim ovo, ovo meni je to je ovo što se radi Marvel, ono za svoje te super heroje to u što se ljudi pretvaraju, to je ne, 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 znači, fascinantno. Ovo, to, to ti je godina i pol treniranja. Da, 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 samo treniranje. Ono, znači, svaki ne, dan, buraz. Da mi se to dogodi. Nema pauze. To je to, to, je to želim recimo, ali, da, je, da, to ali... Zanimljivo je to, to, to sam vidio, mislim... Uh, ja to nisam nikad primječivo jel znaš ono mislim vidiš ti to i vidiš da se čovjek izvrnuo ali su sad ono zadnjih možda 5-6 godina kako su počeli izlaziti neki drugačiji filmovi koji traže više od glumca u smislu da, da je da, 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 jako naprave teško naprave drugog ono, i onda kad Mislim, svi govore da ona je od Christian Bale ona mašina, kao da je full club film. The mech- mehen- mehan mehanic. Da, mehanic. Ja, a, da, da. je nekak. Mehaničar na naša. Ona ki se izgladnje. Je, ona to, kakav film. E, ja sam kao mislio da je to kao, ono, svi govore da je glup film. Oh. Ali to urat, stare znači lik je pretvorio se prvo u ono, u, u, Grančicu. Jedan. Znači, baš, oh. užasno. Mislim, on meni je jeven glumac zato što je baš onak čudan je malo, nekak misteriozan je, pa onda ima i tu, te, onda nekad neke stvari od njega ni ne očekuješ na ekranu, A. znači ono dok se neke stvari događaju. A kod uh, Mage McConaughey je ja, ono, od uvijek je on u tim nekim blockbuster filmovima, znači, brutalan isto glumac, yeah. ali ovo sa Dallas Bayer Clubom. Dobri iz Dallas, da. da, da. Čača. Znači, tu je, mislim, nije bi nije dobio Oscara za to, znači, što je faka brutalna uloga, ali baš sam te zato išao pitati, da vi, ono, znaš za te stvari, da li si ti, ako dođe takva, uh, znači, rekao se ako si sam, uh, prilika da se moraš udebljati, ono, grdo, za ulogu, Definitivno ideš. Iako mislim da mi teško bi mi išlo, ali dobro, danas s ovim preparatima. Ja fakat brinem, to, to mi je mama ono, dala, brinem o zdravlju na neki način, to jest hrani koju unosimo u sebe. A kad se ideš masovno deblja, to su vjerojatno proteini, ono, šake proteina i onih onak. prahova da. i šta nije baš pametno. Baš I da sam htjela bače... reći, meni to sve zvuči tak nezdravo. Da, da. da. A nezdravo je, ali, ali oni, imaju, oni imaju i terapiju a... i poslije. Koji, želi. oni kad završe da, polugu, da, da ide Vraćaju terapija se, obnavljanja. Da, da, nije to samo tako da kao... A koliko je to dobro za organizam? Pa nije baš, ali gledaj. Pa gledaj kak Bale izgleda. Ču meni, ja On sam izgleda... se sad uzrujao cijela. Ka... Ne, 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 pa nije, pa to, to, to zato kažem, to, je, to sam ti to još trebalo biti dodatno, ali sam zaboravio na to. Mislim to, kad malo pogledaš to kao zdravlje, kao što... To stavlja trag na tvom tijelu. S to naglo mršavljenje i onda u roku godinu dana imaš ulogu gdje je pogotovo u Vajs, ono kasnije, kada je bio Dick Ne Dick ne. Ile je bio Nekako se zvao. Vaisto su ovaj Christian Bale. Da, isto no, on je bio debel, ono. Da, ogrem, a, to, a to je bilo u dvije godine razlika je bilo u filmu. To je stvarno ja ne znam ja ne znam Ali je on bio ovak to... napuhan, ono, znači to nije bio kostim, to ono baš je bio debelo ono, baš... Da, je, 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 Mislim da su mu vrat nešto napumpali malo, stavili su mu neku ono umjetnu, jer to se stvarno radi čuda dan, ali je danas. pa bila... ne, to je radio, pola je on napravio da postane debel. A zašto? No. Oprostite, zašto? Ako već postoji šminka kakva postoji pa vidimo i u TLZP ako ništa ali mislim da je to zbog vremena. Koliko se to tam minka, šminka stavlja, to mislim da bi to A, vremeni... misliš da je lakše da se neko godinu dana deblja i onda glumi? U, ja, nego mislim da da da... ja mislim da je do glumca. Ja mislim da do glumca puno. Zato što može on birat da on A, svaki okay. dan dolazi dva sata na set prije i radi našnij. šminku. Ali ljudi ko Christian Bale, on dođe i želi osjetit lika, ja mislim. A, ono. Želi dobiti ono. Želi dobit tu masivnost. Ono, ili o, oh, oh, meni, to ti e, to meni, ja, ja nisam mogao vjerovati kad sam ja to vidio, da je to on i da, onda ti u jednom sceni uvuče ovak, trbuh, ono, a da, da. No, i, I bez ono, i ono, i, i sla slično, je, to isto bilo kad sam prvi put vidio u scenu kad je Matthew je i bio bez majice u filmu. Da. Znači, ono, da. znači, Dobri ne... izdala se to. Da, da. na tamo isto znači, ono, ne, nevjerojatno koliko je lik, a mrcina inače. Da, lik ono, je iz ono uvijek Ali on je, on, je, velik lik, on je igrao nogomet, ono američki nogomet, on je mrcina, on, on nije njegov otac, je isto ogurman lik. Da, kojiš, da. I onda ovak, znači, sve svak. K'o je i nek' si iščupao Ja to jako srednjega. cijenim, ja to jako cijenim u filmovima. Da, meni to isto zvuči kao da je to veliki rad i da bi se to fakat i trebalo cijeniti. Posvećenost cijenit, neka, to. ono, baš velika posvećenost. Da, i, i, i baš sam neki dan slušao podkesta Matthew McConaughey, gdje ga je to isto jedan uh, vojitelj podkesta pitao, da da li je, koliko je to bilo naporno. I on kaže, sad ću vam reći koliko je bilo naporno. Dakle, nije, on je u vremenu kad se snimao uh, Dyers by Club, je imao i uh, Vux Street, tad je imao onu samo scenu kad je bio. E... I tad je bio mršav. I on kaže, tad Čekaj, su ga... to ono... Mm, da, kad, je, kad, kad sjedi mm, sa, ona mm, onu scenu i, i, kaže, u, to, u, toj sceni ja sam tamo se skoro srušio u nesvijest. Jer sam taj dan je dugo trajalo snimanje te jedne scene koju je samo imao, imao je tu jednu ili dvije scene za cijeli film i tu ta scena je dugo trajala, to što oni di Caprio su htjeli stvoriti kao jako autentično nešto su... Između njih, da, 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 da. Znači, zato što je je dao tu slobodu da sami izmisle čak taj dio. sam od... nešto u vezi te scene. Znači, ono, baš su jako puno se posvetili toj sceni i dugo je trajalo. A on nije niš jeo, koji zato što je bio u, u, na snimanju paralelno tamo. <laughs> I kaže Fararda da je to sjedenje tamo, da je i zato i cijela scena sa sjedenjem, jer, jer bilo je nekakvi kao di su oni trebali odlaziti, ovoga, nije mogo stajati je nije smio jesti, no, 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 no. jest, a hrana je stajala ispred njega na stolu. Ili je Cijelo vrijeme gleda, da, da. Da, kaže da ono poremeće. Užas je to. Da, da. Viš, to, to mi je to ful zanimljivo, to je profesija di se di svaka ti sebe možeš odvesti u toliku krajnost i, i, i da li je, sad da li je to potrebno ili nije, po mom mišljenju je zato što će se tad tek vidjeti tvoja posvećenost da. i koliko si ti spreman dati sebe ulogu i u taj posao koji voliš. I to je to. Ono. Znači, mislim, i za, mislim da to je općenito to struka cijeni. Taj dio, jel... Li... Definitivno. Definitivno. stvarno svi, kad malo vidiš... Ali nije puno ljudi spremno na to, to bi ja rekao. Sigurno ne. To, on, to, je, ono, to je fakat teški zadatak. Ono. I to za svaku, da ti ideš radit' neku promjenu na sebi. Ja sam se volio kao igrat', doduše još mi ne raste baš brada dobro, s <laughs> 24 godine koji imam, ali uvijek sam se volio igrat' da mi uloge budu ono i drugačije kao izlega, drugačije kosa, drugačija brada, brkove ima, ono, kao sam da si daš neku naznaku da je neko, neko si drugi. Ni, nisi ono, Toma, ne znam. Da, da, da. Da izađeš iz svoje persone da. i uđiš u neku da, drugu, da. Da, da. da, da. Ludilo. E, meni je to fu za gledat sa strane ja se s time ne bi sigurno mogao baviti jer znam da nemam to ništa blizu ali mi je fora gledati i fora mi je gledat te stvari što ljudi rade Primje... i pri, al primjećujem te stvari vidim da ako je ovo napravio ovo je trajalo čuda i onda a danas kak je bi ga se već o snimanjima zna prije nego prije niš, nikad znao niš o snimanju dok nije bilo ovih društvenih mreža nisi ni znao procese, Mislil si da se to snimalo kad film prije četiri godine, a danas za vrijeme snimanja znaš da se nešto snima kako izgleda ovo. To to ono, je mene stima. i privuklo u toj slobodnoj godini, ti detalji kako povučeš ljude u sebe ono i nekakvi spojiš sa svojom emocijom u, u filmu većinski. Ja. To je to me baš privuklo najviše profesiji. Kakav si ti s emocijama? Zapravo sam ja mislio da sam dosta zatvoren, da pače još uvijek mislim da sam dosta zatvoren jer ne dijelim previše svoje emocije i mislim da je to isto prepisujem nekom periodu i kao izaći ću iz toga. Jedan od primjera je to kako sam sad na pukotinama se isto razvezao odjednom od negdje ono a do tad fakat nisam sam sa sobom si priznat htio neke stvari i mislim da dolazim do toga a evo desilo mi se pa mogu ispomenut, sad radimo Tartifa na klasi, to mi je zadnja godina, zadnji glumački ispit, Tartifa od Molijera i igram Orgona, koji je taj tata od uh, male Marijane, koju on želi udat za tog Tartifa. Ko je ono u njegovim očima? Anđeo. I cijelo vrijeme ga ono daje, daje ono, cijelo vrijeme ga gosti, e, ljubi, ajmo reći, poštuje, dok čer, udaćeš se. Nema ono, hoćeš, nećeš, udaćeš se. <laughs> I, i sad smo napravili tak, prvo smo krenuli da je on cijelo svinja i bilo mi je cool. I onda mi je odjednom otvorio kolega Dado Čosić koji nam je asistent na klasi da bi ja to mogo možda i ono preispitivat Ono kao da, da, li ja fakat moram svoju kćer prisiliti da se ono ženi na to. I di se meni je rodio neki, neka emocija di sam se rasplako ko curica. Ono u stilu imam ti scenu di ti nju E, nagovaram na taj ugovor i onda ti odem u publiku jer me žena potjera i da gleda kak će da gledam kak će ona razotkriti tartifa uh -huh. a ja sam krenuo govoriti taj tekst ono kak ili ga dajem jedva izgovaram riječi gutam slinu i onak e, krenem na plaću ali ništa još ne pokazujem prema njoj uzimam neke duge pauze jer ne znam kako bi to rekao i onda izađem van i iz to krene ova njihova scena i ja sam krenem slamat i sam krene ono disanje, suze i to mi prvi put došlo. Jedno sam imao jednu opciju gdje su tražili od mene to i nisam mogao da doći. Čekaj, sad nisam samo skužila. To ti se desilo ili si svjesno se išo pustiti u to? Svjestan sam, ja išao do čega ja moram doći. Mm -hmm. Ali nije bilo fiksirano da ti moraš plakat. Mm -hmm. Samo te to mora dirat. Moraš ne kao... Još uvijek moraš ispitivati to da li ti želiš prisiliti svoju na ženitbu ili ne. Mm. I iz toga je onda došla to gdje sam se slomio i gdje sam gledao ženu koja zavodi ovog i doslovno pred mamnom ono, skida i majcu i pokazuje mi kako je svinja i da neće ništa prekinuti, ono da bi oni moju ženu zapravo pljusno, ajmo reći. I onda je super scena gdje se ja dižem ono, u plakan crvene oči o, u grču na van, stari moj van. I onda on ne ode nego zapravo prepisujemo i kuću koliko sam debas u, predstavi. Tako da, da da, malo sam se počeo zabavljati s tim emocijama. Znaš šta, kad ti mi je rekao odmah mi da odmah me to privukalo. Predstavite? predstavice? Da, smo gledali... E... Plesnu predstavu, predstavu u Tartif. predstavu. U ZKM-u mm -hmm. gledao sam ja. Bolesno. Da, da. O, se emocija. čuo da su ti glomci naučili sav tekst. Naučili su sav tekst, došli na probu sa spoznajom svog teksta, i onda su iz toga išli raditi pokrte. I kao, kak bi ti meni rekao, danas i doma, tri sata. I onda to isto su to radili. Nice. Ono. Znači top. Ali izgleda kad, kad, gledaš tu produkciju tog plesa, ti kad, kad ih je puno, kad ono kreću, te je, koreografije to to, izgleda, Da, da, da. Bole. Ja razumijem zakaj, to, zakaj se to za kraljeve radilo, ono i za, za big deal, face. Zato kad je to fakat svečano. Ono. Ti gledaš to i dati neki, da, baš neku dozu, ono, wow. Ono, narađe bi ovak gledao ono, znači te... nije bilo mjesta u, i sjedili smo skroz desno na stepenicama i ja sam baš to par pričao već jedanput put u podcastu da ono kad dođeš tak sjedeš na stepenici to traje ono, dvije čuke stari moj meni nije bilo teško sjediti na tim stepenicama <laughs> znači još je ono bilo naslonjeno na mene znači meni uopće nije bilo teško Zato što sam toliko bio me, te, toliko ne. me, je uzelo ta izvedba da sam ono rekao what the fuck mora, super su oni, koji se ovo su kuras događalo jer baš je bilo dobro baš je ono čudo, čudo, čudo. I ovaj tartif, znači to kad riješi to, da si, da si nazvao obavezno. na tartifa? Da, da, da. da, da, on da. da. Polovicom četvrtog mjeseca. Nice. Vrfa, te brzo. Ja. Yeah. A, ok, kad kažeš počeo si malo raditi s emocijama, a kaj misliš, uh, misliš samo u, u, u poslu, jel? u glumi, i, a kak si ovak s tim? I šta misliš o tom projektu, pokotine u kojem si sudjelovao? Odlično, da pa meni to treba, jer inače se ne otvaram ako se nekom ne otvaram. A opet je i teško doći do toga. To sam shvatio na neki način. I super im je fora da, da, potiču mlade na, to je njihova zapravo glavna ideja, mladi pričajte ono. Pričajte o problema, pričajte o svemu, tako napravite neko zajedničko mišljenje, to jest na stilu njegovog mišljenja i njegovog mišljenja ti ćeš napraviti još neko dodatno svoje. jer yes. Ja ćeš uzeti u obzir oboje. I zapravo samo uzimanje u obzir svega oko sebe i razmišljanje o tome, diskutiranja, reći svoje mišljenje. Ja u ja to, ja to nisam vjerovao jako dugo zapravo. Ne misliš li da je, ja sam bar tako to doživjela kad sam pogledala, ne misliš li da je isto u biti predivno što izražavanjem, ajmo reći, svojih problema i ljudi koji slušaju to, Otvoriš. isto kao i ovdje, ono da se otvori jedna najvažnija mm. stvar, to je da da smo svi isti ono i da ranjivi i da smo svi ranjivi da svi imamo u biti iste emocije samo se samo je došlo doba da se o tome priča otvoreno i da, se si s time jako lakšavamo ne? Ja, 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 se potpuno slažem s tom ali ja još uvijek imam 24 godine još uvijek imam ono, Prijatelje isto slični kao ja. Ono, neću biti... Još uvijek mi je u glavi kao, ne, ono, kao ja sam frat. Ja, ne, ne, za ničim neću žalit, live with it, ono, živi. Mm. Ne plakat. I ustraje je. <laughs> I ti uvijek si nekako, i Pa da, nekak si to govorim, ali... Svačam da ti jako dobro radi to da ti popričaš s nekim. Absolutno. I da bar izgovoriš taj je problem. I evo, mislim da je to početak. Nečega, ali evo sad si sam sad si sam rekao nešto meni jako zanimljivo uh, imam 24 godine još uvijek sa frajer neću plakat da. kaj misliš od kud to ide nego upravo zato kaj misliš da iz nekog razloga nije dobro plakat i kad vidiš slikove poput samog sebe na primjer u toj da epizodi ono kaj, ti ni, kaj kaj ne misliš da ako se to pokazuje sve više je kao nešto normalno da će to svakom biti normalnije kako bi rekla da da, da se razumijem. nećemo bojati to ali, ne? ali ja, ja kad uh, govorim plakat ne mislim baš na plać plač nego da sve smatraš ono teško niš nije teško kao ono živi Dobar, Kaj sad ne drugo? Ne idemo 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 to idemo. je totalno drugo dakle, da. ti hraje, Iza tih ustraj stoji isto jedan uh, dio ustraj kako je opće došlo od tog ustra ustraj nije došao prije sloma nego nakon sloma yes. u smislu da jer iz toga moraš tako mislim. je znači došao da li psihički ili fizički ili nešto te zaustavilo u životu i rekao si, buraz, ne mogu više. Ali kad si se počeo iz toga čupat van, ono što ti je davalo snagu je dolazilo to ustraj, ustraj, da. ustraj, ustraj. Tako da, ovo što ti govoriš je ustraj prije slova. Znači ti govoriš već sad ustraj ili si već nekih stvari svjestan da ćeš ih da, ć, da si ih ili pregrmio ili ih želiš pregrmiti bez da pustiš. Mhm. A uh, ono što ti ona govori je pusti, daj si prostor da osjetiš to kako god si loše ili nisi loše i pričaj otvoreno o tome. A kad ti se to dogodi da se oslobodiš, dobit ćeš novo značenje tog ustroja. Jer će ti biti, aha, sad sam, sad sam, dao to sve od sebe, dao sam, dao sam sebi da se izrazim. Analizirao sam, amre, proš, prošlo je kroz mene. A sad mogu graditi tog novog sebe, ne iz novog, nego snažnijeg sebe i daješ ti onda za taj ustraj u tome da samo... Da, ti da, kažem? da, Kak je to došlo kao Mirza i Martin i Goran i to, njih je isto nešto slomilo, zaustavili su taj i rekli su ovak više, ne ide poraz. I kad su to pokuša, počeli pokušati sebe reprogramirati, skušili su da je to nije lak proces. Nije lak proces sam sebe reprogramirati i krenuti s početka, to jest nešto novo, znaju da nešto novo žele. Znaju da im ovak ne može ići dalje. I kad su to počeli kopat po tome što žele, skužu se da nije lak proces i zato su si počeli govorit ustraj, ustraj, nemoj sad odustat. I mene je isto, mene isto, vidim to, ono š, uh, vidio sam taj video, ovaj. Pogotine i rekao vrh ovo ono, idem pogledat video, naravno da si ti unutra, znači nikak, drugačiji ne bi ni znao za njih. Zašto je, pa... je drugi sad? Ne znam jesi gledao? No, vrh, no. Nisam. E, nisam, ja nisam. nisam. Nisam, nisam, nisam vidio. I pogledao sam video i rekao, pa da javute, pa mi to u podcastu isto radimo. Mi želimo akoš da ljudi dolaze s svojim pričama i da pričamo... I da pričamo o tim, ne, ne sad konkretno o da, da, da. i to, nego da pričamo o onome što ćemo ljude žele pričati i da drugim ljudima bude taj... Pa ali između to, ostalog i o tom. Ok, između ostalog, ali kažem, ja sam rekao sam ne samo o tome. Ne, nego da ovo što smo mi sad tu pričali, da jednog dana ovaj podcast ostane zauvijek u etaru tog, tih svih interneta i da kako mi je volim reći, internet i umnožini, to mi je način. <laughs> I e, me to asocira na baku i dedu, kad, kad je počeo internet, onda su mi rekli, joj, vi na tim internetu. Da internet ma. ne To mi je ono, to mi, je ostalo, to mi je način stvar ikada. E, da ostane tu i da nekad u budućnosti, kad ti budeš uspješni veliki glumac, ono mega, svi će znat za Toma Medvešeka, da jedan dan mogu reći, aha, i naći na internetu, aha, Toma Medvešek je tada 2021. dao intervju tu u nekakvom podcastu i pričao nam je o tome kak je to kretalo, kak je, da to bude nekad nekome inspiracija. I, i on sam rekao, vrh, znači, i, i već mladi razmišljaju o tome da stvore platformu kao što su te pukotine, koliko smo mm. ih već spomenuli, sad smo ih izreklamirali na način. No, ali, fakat... <laughs> ali je brutalno, mislim, ja sam rekao, isto pože, pomogu se poistiti s tim, to ti klinci rade. A, o, to je, pa je, je tako treba to, biti. To tak treba biti, ono, no. I to mi je baš bilo lijepo, ono. Ja kad slušam takve ljude, općenito, ja smatram da je moj život jako sretan. Jako sam imao dobre roditelje, ono, puštili su me da radim šta hoću, da biram u životu šta hoću, nisu me silili na ništa, ono, to je sreće u današnje vrijeme. Danas, fakat, mislim da ljudi nemaju baš takve. Mislim, nije da sam sad najsretniji od svih, ali takvim se smatram, ono, i mislim da je to dobro. Yes. Mislim da je to dobro. Zato smatram da puno većih ima problema od mojih i onda smatram svoje problema malima u stilu nisu vrijedna spomena za razliku kako ima čovjek tu pored mene recimo. Dobro, to je uvijek lijepo. To je, to, ta, ja, ja volim reći da postoji dva put kad ćeš takvu misao iskoristiti na različit način. Kad se osjećaš da imaš veliki problem, nije dobro da si govoriš da je tvoj problem mali i da svoj problem umanjuješ jer svako je njegov problem najveći na svijetu kad je to problem. Da, A s druge strane te to može dići u ustraj priču, da postoji veća sranja i da ne da, ostaneš u negativu. Ja to, ja si to često kužim. Da, kužim. To si često govorim. Pogotovo uz ova današnja sranja, ono potresi na sroka korona, ono ne da, znaš sve je dobro. ili ne. Ali u biti nekak sve dobro. Svi nekak da. su bliže sebi, ja to tak nekak vidim. Da, je ja, istina. Vječno ne ću pričat o tom, tak je ja to, tak je ja to, volim pričati. Daj mi šljokice. Evo ti šljokice. Ejo. Da, kak si ti, kak si ti, sad kad svijet spominu ove dače i ne dače, kak je, je to utjecalo na tebe uopće kao ovak, korona i potres i to si osjetio kakav je efekt ili, ili je sad već ono pomiri se s tim da je to tu i bok okay. ja sam ti to baš ono ja ne znam da li je to neki obrembeni mehanizam ali ja sam se ponašao ko frajer ano, mislim glupo je to tak reći ali kao ne dira me jer sam vidio da su svi u stresu. Mama je bila izan sebe, burac se diže iz kreveta, mama! I urla ono, ja govorim, dobro, ti potres, potres, okej. Okay je, To je lupo ovaj prvi. I to je bilo ovaj prvi na sedam ujutro, kad sam se ja okrenuo, i ja nisam htio izaći van. Da je meni mama govorio, ono, daj, ajde, si lud, udari me veli, jaki potres, ide odmah nakon toga još jedan. Ja govorim, ne, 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 daj, ajde, sedam ujutro, idemo spavat. U čemu je rokno, još jedan. I onda je bilo, opa, <laughs> Ajmo, <grijem>. idemo, <laughs> danes, moj. Ali, ne znam, ja, ja sam jako zadovoljan kako sam ja to podnio. Nadam se da nije na nekoj nesvjesnoj razini, nadam se da sam svega svjestan, jer da pače do sad još nije izašlo, tako da, ono, valjda je sve dobro, <laughs> kak treba biti. Ali, meni nije me diralo toliko. I ta korona, ono, uvijek sam smatrao, dobro se hranim, ono, treniram, nije da živim ko neki ne znam, Reći, da, klošar, ja sam htio reći jazovac. <laughs> <laughs> Isto, razumijem vas. <se. laughs> I, I, onda sam se nekako gradio toga da uopće ja mogu biti zaražen. I onda ti u tome još došla, prošla jedno četiri mjeseca, gdje ja nisam, družio sam se ono otvoreno sa svima, išao na klase, radio kaj trebam, to jest lažem u karanteni, sam se samo družio s prijateljima i išao kod njih doma, uopće nisam bio doma, nadam se da to smijem reći why not <laughs> da. i to me nekak držalo m pozitivnim da ono nije sve zatvoreno, nije kraj svijeta a u drugu ruku viđam ljude i ono imaju i ljudi koronu ja ju ne dobivam, još uvijek i ono nisam ni izgubio miris ni uh, uh, njuh uh, nisam imao ni temperaturu, sad je već godina i koliko? sad je godinu, dana, mjesec, sad je 20 sad dva, i ne znam koji je bio drugi kao prvi slučaj, tako da sad je godinu dana prošlo. A, dan. a devet mjeseci već je otvoreno kazale što i radimo svi zajedno i tu se su desile neki e, neki zaraženi, čak da pače ono i o ansamblu, pa su zatvorili na 15 dana, to jest njega su poslali to jest poslali su na sve na test, ko je pozitivan, ko nije ovi u izolaciju, ovi mogu raditi i tako je to išlo ja nisam nikad u ispa pozitivan što me ono baš veseli da, mi smo da. isto to zaobišli, iako meni, se, meni je život uopće nije stao što se tiče mog posla. Posla. Ja sam svaki dan išao na posao. Ni jedan dan nije da nisam išao na posao. To može biti sretan na kraju krajeva. Da, jesam, ja lažem. mi o, o, o smo u nerezine, otrovali smo se s hranom, imali smo temperaturu i onda je moja doktorica kao... Gdje ste se otrovali s hranom? U, kod uh -huh. mene doma u nerezinom. <laughs> <laughs> kod doma. Ne, ali dobro, ne i bitno. I onda smo... O, nije, nego je bila neka želočana viroza. Uh -huh. Okej. Okay. <laughs> Zato niko drugi doma nije imao Je, Anak, čim smo otišli. dobro. Okej. Okay. I došli smo u Zagreb i ja sam u ponedjeljak bio strgan, ono sam rekao, ne mogu ići na posao, zvala sam šefa, ono ja rekao, dobro, ja kažem, bolovanje, dobro, može, bam, bam, u, sad u ponedjeljak jutro zovem doktoricu, može bolovanje za ponedjeljak, kao kaj je bilo, je ja rekao, niš, sad mi je već dobro, ono, proljev, povraćanje, temperatura, ne, kur, korona, korona. ovo, rekao, ne, ne, Sve je sad danas korona, sve, znači imaš da. 37 korona, ajde, daj mi, nemojte se zajebavati. Da, ja nju kažem, a ne, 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 dobro sam sad već, ono, vidim da je sve okej, okay, ne da mi niš, ne, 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 i dobro, niš, ono sam testiranje, tada sam, evo, i negativan, jel' tako? Onda sam ja išao jer mi je bilo glupo. Oh. Zbog njega, da. da. A mislim, to, morali sa, smo Uvijek to tak ide, ono. I tri, tri, tri sam bio na bolovanju radi panike. Radi realno, kolektivne pa iako ja razumijem svoju ti doktoricu. Nisi htio druge uvesti u... Uve. Tako, ne, ne, ne ja, ja razumijem svoju doktoricu, znači ja ne mogu ga njoj zamjeriti. Ona nije htjela mene da, dati bolovanje na moju riječ, nego je rekla, gle, burac, korona je, aj se ti testiraj pa da znamo, ne. Jel kao pandemija, mislim, nisam sad htio staviti navodnik, ali sam ih stavio, ali pandemija mm -hmm. realno je. Yeah, kao, yeah. Htjeli mi to prihvatiti, ili ne? Yeah. Pandemija je tu, kao taj virus je tu. Mislim, uopće sam rekao kao, zato što nisam, mm. ono, od, od početka sam koji stalno skeptičan oko toga, i prošao sam nakon svoju paniku isto oko te korone. Dva tjedna sam bio u ono, fukurcu jer je krenulo na našem poslu isto ono, sve te restrikcije, pazi, rukavice, o, nemoj, isto, s, nemoj majka snikimo, ono, užas. Ali sam nakon dva tjedna rekao, znači ne, ja ne mogu ovako živjeti, ono, ovo nema smisla koga jebe. Onako. Moram da, pa kako drugačije? No, kaj sad? Da. Meni je super kako kažete, uh, kak ono, spajamo sad već potresi korona, kao burazni sestan, kao potresi korona. Zigar će Da, da, da Zigar će u knjigama na području, bit. Nama na ovom području na kojem mi živimo se dogodilo paralelno. <laughs> da, i onda još, da. ja ih spajam najviše zato što si moraju izaći na ulice. Ono, da, bila je da, za da, kao, da, da. pa kaj je prvo, ostanite doma i izađite van. Ostanite doma i izađite van. Kam da ide, super jedno prijatelja kao pozdrav e, kao nadamo se da ste svi negativni. <laughs> nadam, kao, nadam, kao kako je kod vas, nadamo se da ste svi negativni. <laughs> da, da. A, u, za prvi, a za prvi potres kad je bio, ja sam brio da je pao komet. Kad je krenulo onako. Ja sam se digao iz kreta i roka, ono, i pliva kuća cijela, ljevo desno. I, ono, ko je, ko? I ja sam tigoviš, A to je samo zato što kako je bila ta korona, onda su milijone ove ovaj teorije zavere izlazile. Van, da, luposti, da, da, i, ovo ono, I dva dana prije NASA, nekakvi kometi idu prema planeti Zemlji i, ovo ono, i proći će blizu, ali kao... I nekako mega. Ništa to ne I naravno, me meni spratu. je to ostalo u bulji i kad se počelo trest, ja sam ti ovako, pogledao van, ja sam ti ovako <laughs> pogledao van kroz prozor, ovako lijevo-desno, a ona leđe na kauču i diže se, a ja sam okrećem njoj prema ovako, prema njoj kao... Čish, ovak sa prstom ispred usta, ovak, ono je ovak kaj, rekao, čekaj. Ja Kažem, kaj ti mene stišavaš? A ovo je o, ovo. A, a, ja gledam lijevo i desno da vidim di je dim, di je prašina, <laughs> se diže da krenemo u drugom smjeru. Znači, koji što sam <laughs> Ja Jel me probudilo, koji ti si ono da, u deliriju i trese cijela kuća ide lijevo desno, ja na nogama hvatam ovaj čajnik, evo baš ovaj je bio ovak na, na ovom stalku i pada i pao je dolje naravno, voda se, se ovaj te čaj se sav prolio dolje. Ali ja sam mnogo gledao... I nije pukao Mrcina? Ne. Mrcina. Ovaj ja gledam lijevo-desno, samo sam čekao kud ide sranje da mi izletimo iz kuće i krenemo u supratnu smilu. Zas pa kad da je pao komet na planetu Zemlju, kao šta još? Znači ako je ova korona, ako ovo se sranje, šta se može dogoditi sad još? Hmm. Ili sve u okurat. Jel' ona kako je krenulo s koronom, onda je rekao da sve je u kreće Znači, Da, da, da Wow, sad sve ide u kurac, sad će sve ekonomija ti će kurac, ti ćemo se pobijat, bit će glad, ono, svi krenuli u dućane, milioni, ono, se troše u dućanu, kao, treba se zastekat, ono. ono. kad su bile one priče, zatvorit će se dućani, ovo, pa je, kad je nestalo namjernica, znači, znaš kako izgleda dućan? se papira, mislim, e. znači to. Da, ono, gledaš, jo, kaj je svijet, smak svijeta, kaj je da ne, pa, kradem, pa, da krenem trčat, pa, mislim, ne znam. Kažem, i zato, i zato, zato se to dogodilo, koji u, u mojoj glavi, ja sam ja išao svaki dan, ja sam bio sa, sa, ono, ja sam sa 50 ljudi minimalno u kontaktu svaki dan, dan-danas, s tim istim ljudima. I onako mi je bilo, čekaj, jesam ja lud što sad toga ne bojim? Jesam ja lud što sam ja skeptičan oko toga svega? Čekaj, čekaj, čekaj. I onda ti koji što pomalo uđu u glavu, i onda, onda ti jedan dan ovak, panike i mm -hmm. gledanje televizije. I naravno smo isključili televiziju, vijesti, i samo smo prestali gledati koliko ima zaraženih, koliko ima svega. jel Jel to je realno isto virus, jebate? Da, te da, informacije je gore, su virus. Da, da, I čak rade... i gore. Da, Jel psihički da. te udara? Ajde da me ovo zarazi, pa ajde, pre... nekako ću isto to, isto. Samo smo šta smo napravili? Počeli smo uh, unositi više vitamina, D3, ovo ono, dizati imunitet i to je to. Vaki jedan i drugi treniramo, isto što si rekao, zdravo da, živimo, da, ono. Da šta možemo napraviti? Možemo malo podići imunitet i idemo to dalje. To je to, da. Znači, kaj... Jer, jer, stvarno mislim da ima ljudi koji su u kritičnim depresijama zbog ovih Absolutno. stvari. Absolutno. Sigurno. Kužiš, Ali, sigurno. A, a mogu ja nešto reći? Možemo... Vukle su nas opet u temu. Da, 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 da. Kužiš. Da je što je što. klasika je. <laughs> mogu ja prebaciti? <laughs> Slobodno. Da mi ovaj Spin that shit. Buben. E, sestra. Kaj? Okay. Ne znam, ti meni reci. Pa sestra mi je od uvijek onak bila prijateljica najbolja. Dobro. neki način zapravo neka ruka razuma, bi se reklo. E... Ja se nadam da to moja braća isto misli za mene. <laughs> Borna. E, za e, Da, ne, ne znam, nikad nisam imao problema s njom. Mislim, normalno je da tu i tam zažari nešto, neki ono, mini problemčić, ali ja s njom nikad nisam imao loš neki odnos. Na pače. Mm, uvijek smo se zajedno družili. Malo me živciralo. Bila je uvijek u mom društvu, to me jedno vrijeme malo diralo, ali... Isto. je dovoljno. Normalno to. Mene isto buraz jedno vrijeme Ali Tako to je... Malo... Ne, ne, pa smo bili mlađi, ono, kao stalno je bio tu samo... Da, da, mora, da. Kao, da. Koji kurac, Čak sad. na rezine su jedan od glavnih ovih, di... Sad dobro kažem i za Tita, Roza imala svoje prijatelje, ali isto je nekak sa mnom, ono, svi su bili s mojim prijateljima, a krivo sam ja to svačio, to nisu na moji prijatelji, nego naši. Na. Gle, u istoj smo ono, poziciji, a... najstariji smo, koji će ono svoji, realno mlađi kao stalno idu za nama i kao na, da, da, da. I kura, je, to mi je bilo, to mi je baš bio period, ono, ne znam za, za e, progutat, ajmo reći. Je, je, baš to, period za progutat, dobro, jako si to lijepo rekao. <laughs> I... I od tad više nikad nisam imao. Da paču, ja bih s njom živio zajedno, ono, da mi bude cimerica. Sad, recimo, ovaj period. I, Nisam još ponudio jer nisam financijski sposoban da Ajde sad. uzdržavam. Roza. Roza, želiš li ti biti moja cimerica? Možeš ju pogledati tamo. Čekaj, moram. O, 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 <laughs> Čekaj, daj najavu kao poštovani upravo tom ovaj je na djelu dijelu. Na dijelu. Koje, ne, ne, znam, koje ne, ne, znam, ne, znam. <laughs> Roza, hoće mi biti cimerica. <laughs> ne, Toma, neću. <laughs> kaj misliš da odkantat? Pa znaš kaj radi ona za mene, ja sam ono bedast koji sve ostavlja u, <laughs> u sudoperu i... I mislim, suđu čak i operem to i tamo, ali na njezin onaj Toma, operi suđe. Toma, operi suđe. I onda kad je treći put Toma, onda odem fakt. A pranje robe ništa. E, Tako da, možda više iz tih nekih pozitivnih aspekata ja uzimam nju za cimericu, ali nije, tješim se s tim da nije, tješim se da volim pit kavu s njom ono, jutro kaj ne, doma da pijemo kavu zajedno, imamo zajedno no, druženja, tako da to isto neće biti problem. I, I, naravno, ona će biti malo žensko u kući. <laughs> <laughs> e, sad si rekao sve zašto neće biti to cepaj negdje. To ćemo, to ćemo editirati von, to ništa, to režemo, to je kat. Dobro, Ali... znači ne, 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 ženiš se još. Ne. No. Poštovane no, Poštovanje ono. slušateljice, mladi Ne gospodin. primamo nikakve ponude, ne moramo. Ne, Žao mi je. Ne, ništa, ništa. Jaz sem baš mislil, da ko nam donacije nekaj uplačujo. No. Če <laughs> dovolj platit ćemo, proste še brojka. Če ne ni nič. E, okay. To bi bilo reči, da če to iče. Da me ne vključite v noto. Dobiš 10%. Ne, pa, <laughs> to bomo govorili poslije. Ja, to bomo rešili. <laughs> to ne morajo ljudje videti, to ne mora biti javno. <laughs> kaj? Kaj, kaj. Smo gotovi? Kaj bi bili gotovi? Kaj si je hotel? Za sestrune pitala. pitala Ne znam, s njom je baš čist odnos. Nemam kaj puno ono govoriti. Baš mi je čist i baš to volim i... Ne znam. Jel ti ona znači nešto u tvoj... Uh, u tvom pozivu? U tvoj glumi? profesiji? Da. Pa... Nisam još gledao to. Nisam još spajao Mislim, ono, pričaš s njom o tome? Ne. ne. Ne baš, ne, ne. Okay. Ja malo pričam s ljudima o tome. E, to sam rekao... Ja više volim akciju nego teoriju. Ono, jebeš teoriju. Kao ok, to što piše u knjizi, sve to stoji i sve je to ok, ali aj dođe na scenu i aj to kreni. Ono, ne buš u teorije, ništa naučil. Nego bolje da ideš tu par puta, prođeš tu akciju i onda zapravo je složiš neku svoju teoriju. I ono, možda ju drugačije i kažeš. Što je isto ljepota ovog posla. Yes. Jer svako ima nešto svoje. Di se vidiš za deset godina? joj, ne želim biti preambicijozan. Ono. Pa ne, pa to, pusti to u sve. Ne, baš, e, ajde baš sad budi ono, najambiciozniji što možeš biti. Ne, ne, definitivno bih htio biti uh, u ansamblu ZKM-a. To fakat, koliko god je to u Hrvatskoj, ja bi se uvijek vratio tu, jer ovo je nekak, tu i smatram da neću nikada otići stalno odavde. Da pače, nadam se nekim stranim projektima, ono uvijek sam se htio gurati u neke njemce, jer bi mogao plavi oči, ono, mogu bi se pogurati u neki njemac, <laughs> da. A što se tiče ono nekolicina studenata, da paće velika manjina, ono dvoje njih je otišlo u Hollywood. I to ne da rade i da sad trenutno oni imaju pravi job, nego imaju Kupili su, iznajmili su neki stan i nejak, ono, pokušavaju s castings kastin ima spajat. Ganjaju, ganjaju. Da. I težak je to život, nije to o, lako. to ono. sad. Da, nije to, fakat nije lako. I uvijek će mi ostati neka nada za tim i uvijek zašto ne, da pa će ako dođe neki poziv, prihvatit ću ga sto posto. Ali ne volim si stavljati taj neki cilj jer smatram da ako ne dođem do njega ću se onda nešto krenuti gris, nemam pojma. Dobro, meni je to respekt. Yes. Ja volim tako razmišljati. Ja, ne previše unapred. Ha. No. Just be in the moment. Yes. Uh, yeah. Dobro. Uh, hoćemo mi onda sad pa Idemo, gladni smo. Idemo nahraniti dete i... Toka. Kaj ćete me na nahraniti? <laughs> pa nego uh, kaj? Kaj ćemo? <laughs> uh, Niša, Toma, hvala ti kaj si izdvojio malo vremena za nas. Uh, Hoćeš doći opet? Pa to je, možemo i ponoviti. Koliko god doćiš puta? puta. Može, Ali ono, daj do, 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 tada ono, neki hollywoodova... ono, baci S mislim, da, da napravi do... nešto od života da nam da. imaš za reći. <laughs> Može, dogovoreno. Potrudit ću se. E, dobro, Toma Medvešek, e, ako ništa drugo vidimo se drugi put, ako ništa vidimo se onda ne rezinamo, ćemo? Ne, vidimo? pa vidjet ćemo se A ne, sigurno. vidjet ćemo se u međuvremenu, vremenu. E, ti, baby, imaš kada pa ne, imam, imam, da. Ja Ka uvijek ovaj kažem pa ne. Pa ne, imam, priđa. da, imam. <laughs> svih, ti ćeš sad biti sedamneste epizode, svih sedamneste epizode, to je rekao. Ozbiljno? Na da... svaku je pitaš, baby, imaš šta za reč, ona ne, ali. Ajde <laughs> ponovim. Ili imaš kaj za reč, Ivo? Ovaj? Da. Um... <laughs> Naučila je. Čekaj, pljesak <laughs> vaci neki. <laughs> um... Želim reći da sam jako sretna. Sretna sam uh, kaj se poznamo, sretna sam kaj smo zapravo svi u nekim kreacijama, sretna sam kaj, znaš kad si ono klinac pa ne razmišljaš di ćemo se mi sad u odraslosti Sret. kao dodirivat, ko bi rekao da ćemo mi radit podcast, da, da se nije baš da. za tebe ko bi rekao da ćeš biti glumac, ali sve jedno, nisi to ono, vizualizirao, ne? super mi je to kaj, kaj te poznamo, super mi je super mi je kad ti tu pisao akademiju, sve mi je to super, jako mi je lijepo kad si podijelio to iskustvo s nama i bez obzira kad misliš da si zatvoren, zapravo si se jako lijepo otvorio ovdje i drago mi je da si u pukotinama i je da te čekam gledat malo. To je presmiješno, to ja uvijek brim za sebe samog da sam ja zatvoren, a zapravo kad dođu ljudi, ja sam ono najotvoreniji. <laughs> e, zato ćeš biti brutan glumac, jer tebi treba publika da se otvoriš, yes, realno, so. na neki način. Sad, ima smisla, ka... ima smisla. Ima smisla, ali da, tebi treba publika da da nešto prenesem. Jel imaš hoće to taj talent, ono? i nemoj, molim te, ne to. Jel, ja ne znam zašto, nemam pojma o glumi i nisam imalo u tom svijetu, ali imam neš, nešto, nemam pojma, nešto... Sjetiš. Nemam pojma. ja sam recimo... S... prorok Luka. ja sam recimo, za razliku od njega, super sigurno u tome. Ja bi bila sigurno jebena, ali je ga sad. Da ja će doći kao statisti. to ćeš sigurno doći. Kaži. to ćemo napraviti. Šta ti sti? Toma, uh, aj bok, ljudovi, do slušanja. Do slušanja. Upalim ti klok. <laughs>